Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer, dobrodošli u Zoom Zagreb. S obzirom na veličinu i utjecaj Hrvatske na neka svjetska kretanja i trendove na području inovacija, naša zemlja ima zavidan broj izumitelja i čije su ideje onda i promijenile svijet. A o tome kakva je situacija danas, koje su nove potencijalno revolucionarne inovacije koje spremaju naši inovatori, razgovarat ću sa našim gostima, to su redom gospodin Neven Marković, tajnik Saveza inovatora Zagreba. Dobro večer. Dobro večer. Onda je tu profesor Ljubomir Miščević, profesor arhitektonskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Dobro večer. Dobro večer. I Zoran Dekanović, inovator koji ima jednu posebnu novu ideju o kojoj ćemo isto pričati. Zoran Deković, dobro večer. Prije nego li krenemo sa pričom, predlažem da pogledamo jedan kratki uvodni prilog. Slavoljub Penkala, Franjo Hanaman i naravno nezaobilazni Nikola Tesla. Ovo su samo neka od mnogobrojnih imena hrvatskih izumitelja bez čijih bih inovacija svijet danas bio sasvim drugačije mjesto. Penkala nam je primjerice donio mehaničku olovku, prašak za pranje rublja, rotirajuću četkicu za zube. Hanaman je osmislio prvu ekonomičnu električnu žarulju s metalom niti, a što se tiče Teslinih izuma, ima ih cijeli niz, ali je i vjerojatno najznačajnija izmjenična struja na kojoj se temelji praktički cjelokupna današnja industrija. A što je s današnjim inovatorima? S obzirom na instantnu razmjenu informacija koju nam omogućuje internet, konkurencija je ogromna. Unatoč tome, naši izumitelji, kako stariji, tako i mlađi, i dalje nižu uspjehe i donose neke nove ideje koje bi nam potencijalno mogle ne samo olakšati život, nego ga od temelja promijeniti. Sa svjetskih sajmova inovacija uredno se vraćaju sa medaljama, a vjerojatno i prilikama za nastavak karijere u vodećim svjetskim kompanijama koje su prepoznale njihov potencijal. Kada govorimo o poticanju inovatorstva u školama, taj rad se nažalost previše ne vrednuje i nerijetko sve pada na leđa entuzijastičnih učitelja koji prepoznaju potencijale pojedinih klinaca. No zahvaljujući globalnoj internetskoj povezanosti, vijesti o njihovim inovacijama šire se diljem svijeta. Međutim, i to može biti dvosjekli mač jer možda će dobiti priliku i bolje uvjete za daljnji rad na svojim izumima, a možda će zbog nedostatka sredstava njihov nepatentirani izum netko preuzeti i učiniti svojim, kao što je znao raditi Thomas Edison. U svakom slučaju, država bi se trebala pobrinuti za svoje inovatore i omogućiti im da ideje svojih briljantnih umova šire iz Hrvatske umjesto iz inozemstva. Evo za početak, s obzirom da ste svaki na svom području, ali i svi se bavite inovacijama i tom temom, da čujem vaše mišljenje o tome, za početak od vas, gospodine Markoviću, čini li država dovoljno po vama za po pitanju inovacija i poticanja inovatora da rade tako neke stvari? A odgovorili ste već na to pitanje u ovom prilogu koji je stvarno vrlo ilustrativan, naravno da ne. Ne može se reći da se ništa ne radi, ne može se reći da nema pomaka, ali to je još uvijek daleko od dovoljnog. Imamo niz inozemnih primjera koji su doista sjajni i sasvim je jasno i gotovo bez izuzetaka da što država više ulaže u znanost, u nove tehnologije i inovacije, to je rast GDP-a veći. To je tako u cijelom svijetu. Velim, nismo uspjeli naći nijedan izuzetak od toga. Naravno da Azija u tome prednjači, a Europa je u vrlo lošoj situaciji koja se tako ne usprkos svim europskim projektima ne vidi baš veliki napredak u tome, a Hrvatska je onda u europskim razmjerima sve skupa na dnu. Ali možemo dati poslije i konkretne ove brojke što se toga tiče. Međutim, s druge strane, ako gledamo kreativni potencijal naših ljudi, to moramo biti ponosni, to je stvarno sjajno. I to je Hrvatska u vrhu i evropskom i svjetskom. Profesore Miščeviću, evo kako vi gledate na ovu problematiku? Pa, u suvremenom svijetu je definitivno pojam inovacija ključna riječ. Naravno, u svojoj širini iskustva su različita i drago nam je što smo čuli činjenice od kolege. Ja iz
iz iskustva inženjera vezani za graditeljstvo, istraživača, znanstvenika, pa i nastavnika, dakako, sasvim sigurno, mogu reći da imamo jedan svijetli primjer, iznimka potvrđuje pravilo, ali u okviru europskog programa Eko inovacija, to je bio otvoren poziv, uspjeli smo napraviti jedan sjajan inovacijski projekt koji je zapravo zaslužio sam vrh u motivaciji, u animaciji svih trenutačnih poziva za projekte. Jer kolege iz Građevinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu su uspjeli pronaći novu formulu betona koji umjesto agregata tipičnog prirodnog kamena, da ne kažem od kuda, devastacija, okoliša i tako dalje, koristi 50% recikliranog građevinskog otpada. Mm-hmm. Napravili smo jedan predgotovljeni fasadni ventilirani sustav gdje i vanjska stijena, trajne fasade i unutarnja nosiva stijena zapravo do 50% svog volumena rabi reciklirani građevinski otpad koji je itekako problem. I energetski, ako govorimo o novim resursima, i naravno po okoliš. Dakle, postoje te iskre ispred tunela, u tunelu, koje se mogu nabrajati, što prije nije bio slučaj. Pa želim ukratko reći da od kada smo u Europskoj uniji, a i prije smo naravno bili pozivani u europske projekte, programe i tako dalje, tu bilježimo, govorim opet o graditeljstvu, o tom sektoru prije svega, bilježimo itekako jednu finu krivulju sve većeg broja u porastu takvih ne samo projekata, nego i implementacija, prvih primjena i tako dalje u području graditeljstva. Gospodine Dekoviću, evo, vi ste kao fizička osoba prijavljivali više patenata. Što je vama bio najveći problem kod toga, kod samih prijava? Što biste sugerirali onima koji će tek se odvažiti možda na tako nešto? Moje vlastito iskustvo se temelji na jednom dosta negativnom odnosu i Hrvatske države i lokalne samouprave. Ne prate baš niti poduzetnike, niti inovatore na tom dosta trnovitom putu. Ja mogu reći da sam bio i direktor tvrtke u Križevcima, koja se zvala Gravitana d.o., većinski vlasnik, 3 godine, i od države nismo dobili ni kunu. Naša tvrtka je bila registrirana isto kao znanstvena institucija da provede određena istraživanja. Mi smo doista potrošili, samo gledajući moje primanja koje sam imao u 3 godine, veličina 300.000 kuna plus materijal, to je blizu 500.000 kuna investirano u, dakle, projekt, jer su moji, dakle, i poznanici i prijatelji koji su prepoznali taj projekt, uložili u mene i u taj projekt. Dalje da vam sad nabrajam koliko puta sam hodočastio na Fakultetu strojarstva i brodogradnje. Od jednog, drugog, trećeg laboratorija koji su nužni. Tu su 3 laboratorija, jedan je za masu, jedan za duljinu, jedan je za ispitivanje mehaničkih svojstva, LIMS, isto to sveučilište u Zagrebu. A sad kad bi zbrojio koliko sam sati proveo, mogao sam valjda nekoliko godina fakulteta ovoga završiti davajući ispite da sam htio postići. Međutim, meni je primarni ovoga cilj bio da na neki način sa modelima poprati moj teorijski rad. Teorijski se rad zasniva na izgradnji prvog prototipa, funkcionalnog prototipa energane, koja, dakle, svoj glavni energent nalazi u gravitaciji. Evo, recimo, mi sad tu sjedimo svi skupa, ali evo, svaku sekundu, ali doslovno sekundu kroz 24 sata gravitacija radi. To je jedan dosta velik potencijal ne samo na ovoj planeti, nego i potencijal kad bi zbrojili sve ono što je u svemiru od milijarda i milijarda svemirskih tijela, da ne govorimo o zvijezdama koje su najveće. Dakle, to je jedan strašan potencijal koji niko nikada nije uspio ovoga staviti u funkciju. Dakle, moja ambicija... Kako biste vi to iskoristili, probajte evo što plastičnije, da tako da kažem, objasniti. Mislim, gledajte, stvar je vrlo jednostavna. Ja sam se poveo za Georgeom Atwoodom. To je inače profesor koji je bio u 18. stoljeću na Trinity College-u u Cambridge-u.
A on je imao jedan vrlo interesantan ovoga, možemo reći, pomoćno nastavno sredstvo, padostroj. On je sve zadržan do još u 20. stoljeću su mnogi laboratoriji u svijetu za podržavanje nastave od srednjih osnovnih škola još uvijek su koristili taj uređaj. Međutim, to je, gledajte, jedna vrsta atavizma. Kroz vrijeme mi smo se došli u digitalno doba, u ovoga, recimo, sasvim jedan novi svijet gdje više ne treba brisati prašinu, više ne trebate imati ovoga teške, složene, dakle, te uređaje kojima pratimo nastavu. Sad je dovoljno imati memory stick, gurnete ga u računalo i vrlo brza je priprema. Evo da u par riječi kažem kako funkcionira to. Dakle, ja sam Atvudov padostroj koji, recimo, vrlo brzo završava sa funkcijom kad dođe od ovoga. Dakle, imate masu koja je teža i imate masu koja je lakša. Povezani su sa niti preko kolutura. Kad završi sa svojim padanjem, dođe do najniže točke potencijala i ovoga treba inverzijom sve vraćati nazad. Dakle, ja sam ga ugradio u nešto što se zove energetski kotač, koji se sastoji od dva kotača plus matematički niz koji se stavlja u među prostor koji je povezan. I dakle, dobio sam jedan uređaj, ne znam da li će kamera to popratiti, ali ja, recimo, to je izgled samog tog energetskog kotača koji je, recimo, bio 26x52, što znači ima 26 kugli ili 26 utega od 52 moguće pozicije. Evo, mogu i kolege u režiji zavrtiti koju sliku da vidimo bi dobro, iz te prezentacije. Bilo bi dobro da zavrte jer imamo i te dakle, materijale koje smo koristili prije dva dana. Imali smo znanstvenu tribinu, to je knjižnica grada Zagreba. To je inače knjižnica grada Zagreba, već 13. godinu održava znanstvenu tribinu Epur-Simove i mi smo imali tribinu pod nazivom Gravitana plus bijeg iz kvadrata rada. E sad, ako može se na ovoj slici prethodna režija zadržati... Nažalost, ne možemo ovo, ovo je da, kao filaž napravljeno, pa se, okay, pa se vrti čisto da prikažemo malo ljudima kako to izgleda. Mogu, evo, opisati ovoga bitne naglaske. 2010. godina je ključna, što je taj moj energetski kotač, odnosno, budem precizni, par energetskih kotača, vratio se iz Ženeve sa medaljom. Za jedno ovak bezazleno svojstvo, mjerili smo akceleraciju, imate dva ista matematička niza utega, samo su smješteni u dva različita kotača, jedan je od pleksiglasa, jedan je od foreksa. Foreks je lakši, naravno dolazi do jedne drugačije akceleracije. Sad, to je bila 2010. koja mi opet otvorila, recimo, vrata da recimo krenem dalje sa daljim istraživanjima. Ključna je 2014. godina, ona tri laboratorijska nalaza koja su provedena na FSB u sveučilištu u Zagrebu i u ovoga treći laboratorij bio u sklopu tvrtke Vage d.o. To su sve akreditirani laboratoriji. Dakle, dobili smo jedan zaključak koji je donio nešto što je ovako malo odskočilo od klasičnih tih mjerenja. Sa tri puta manjom energijom ili sa tri puta manjim radom smo repetirali, dakle, sustav ili niz, matematički niz utega. Model je bio 560 mm, težak je bio, odnosno masa mu je bila ukupna 8, recimo 350 kg. Svaki je uteg kugla promjer 30 mm i težak je 107, odnosno masa mu je 107. I koliko bi se energije onda dobivalo iz vašeg izvora? Upravo to iduća godina je bila laboratorijska istraživanja koje smo imali na Brodarskom institutu. To je bio laboratorij za udare, vibracije i čvrstoću i tu je već u Kati smo prešli na model koji ima, dakle, više nije 26x52, radi se o jednom modelu koji je gravitator mega kolektor. To je, dakle, 3x6. To su premasivni utezi koji, recimo, već na 1500 mm, dakle, imate energetski kotač od metra i pol, da tako velim kolokvijalno, on ima, recimo, svaki od utega ima masu od 470 kg. Težak je ukupno kotač oko 3 tone i to je, moram naglasiti, asinkroni stroj. On se ne vrti, znači, kao klasičan kotač. Imate, recimo, ono što ljudi vole slušati kod bušilice, imam
150 ili 300 okretaja u minuti. Ne, on se ne vrti kao kotač, on ide samo recimo za 6,923 stupnja se zakrene, da se taj cijeli matematički niz dovede od predpozicije do pozicije. Tada vam, dakle, kugla koja je unutar tog konzervativnog sustava, tog kotača, ona, dakle, može, to je opet jedan od aksioma, a ima ih 10, ona tada može ovoga ne padati, jer padom bi ovoga došlo do nepotrebnih gubitaka i toplinske energije i tako dalje, nego preko ono kao kod atvuda, preko užeta se spušta u svoj parnjak, to znači imate pod i antipod poziciju, znači masa koja je na vrhu potencijala dolazi do ovoga sa maksimuma na minimum potencijala, znači obrnuto je, znači od minimuma kinetičke dobivate maksimalnu kinetičku. I sad ono što je bio veliki prijepor, ovoga, recimo meni se često dešava da recimo moj rad i moj uređaj stavljaju pod zajednički nazivnik perpetuum mobile. To nije perpetuum, to je nešto suprotno, to je capitum. Capitum je suprotno od perpetuma. Zašto? Imate recimo primjer apsolutnu nulu gdje vam molekule ovoga miruju, to je na minus 273 stupnja. Imate recimo svemirski tijelo, recimo kao zvijezdu, gdje su termonuklearne reakcije na recimo par milijardi može biti stupnjeva Celzija. Jedno i drugo je temperatura, ali to su dvije krajnosti. Jedno je apsolutno mirovanje molekula, a drugo je dio ono maksimum što može ovoga molekula i atomi i sitnije čestice gdje se mogu ovoga na tim visokim temperaturama kretati. U kojoj fazi ste projekta sada, to jest kada bismo mogli vidjeti nešto znači praktičnu primjenu da to se može koristiti? Evo, ja ću vam biti vrlo direktan. Ja sam sada u fazi kad bi recimo sad ušli u sferu ekonomskog rječnika, mogu reći da sam bankrotirao, da sam ono totalno bankrot što se tiče mene, da nema moje obitelji, ja bi valjda bio gladan kruha. Evo, takva je moja pozicija. Hvala Hrvatskoj državi, hvala ovoga svima koji su mi dali ovoga podršku u tom mom projektu. Ali opet, s druge strane, moram se zbilja zahvaliti ljudima koji su vjerovali u ovaj projekt. To su bili recimo bivši direktor Brodarskog instituta, dr. Ognjen Kuljač, koji je bezrezervno stao iza projekta, dao mi je mišljenje Brodarskog instituta da je projekt vrlo perspektivan. Ja se moram zahvaliti i dakle profesoru Polačeku, koji umjesto mene, jer ja nisam imao novaca, otišao u Ženevu i vratio se sa mojim ovog energetskim kotačima sa medaljom. Tu su dakako i Dalibor Bituh, koji je bio poduzetnik, koji je isto vjerovao u taj projekt, koji je isto dao svoja sredstva da ga pokušamo napraviti. Tu je recimo strojogradnja Šivak, bez ovoga njegove podrške Vladimira, odnosno to je sin od Veljka Šivaka koji je vlasnik te tvrtke. To su sve ljudi koji su, a posebno se moram naglasiti i zahvaliti, to je obitelj Zidarić koja je 3 godine, kao što je nekad imao ovoga, kao što su poznati nekad imali svoje mecene, pa ne bi Leonardo da Vinci mogao ovoga napraviti puno toga da nije imao Medičije, da nije imao ovoga Sforcu i ne znam ovoga koga sve nije imao. U redu. Hvala vam za sada, evo da malo čujemo još i od drugih gostiju. Evo, gospodine Markoviću, vidio sam jedan intervju koji ste dali 2006. Rekli ste da hrvatske tvrtke ne vole inovativnost, te da ako inovator u Hrvatskoj želi uspjeti, mora osnovati vlastito poduzeće, postati poduzetnik, a to smatrate kruškama i jabukama. Je li se što promijenilo u vašem mišljenju od onda? Da ste našli ovo iz 2006. Dobra arhiva, svaka čast. Pa da, nažalost ne. Nažalost, više manje bismo to mogli, tu konstataciju ponoviti i 2020. Naime, mi imamo dosta dobar postotak komercijalizacije inovacija. Generalno, mi smo radili već dugi niz godina procjenu toga na razinu grada Zagreba, jer moramo naglasiti da u gradu Zagrebu je ipak ta potpora gradske uprave već dugi niz godina dobra, lošija nego uvijek može biti bolje. Da, nego što je to u Koreji i u Japanu, naravno, ali kudi kamo bolja nego u bilo kojem drugom dijelu Hrvatske. Zato su i rezultati i što se tiče inovacije, i što se tiče odličija, i što se tiče komercijalizacije neuporedivo bolje. Jel? Pa sad to otprilike se kreće oko 2/3 komercijaliziranih
inovacija na hrvatskom, odnosno 1/3 na međunarodnom tržištu, ali ne od ukupnog broja koji nastaje, jer to niko ne zna, nego od onog koji uđu u sustav gradskih potpora. E sad, s jedne strane, ova moja teza iz 2006. koja je aktualna, nažalost, još i danas, i s druge strane, 2/3 komercijalizirano. Dakle, to je u sukobu, jel to je proturječju. Međutim, ovo što je realizirano se odnosi na situacije kad inovator pristane biti poduzetnik. Kad svoje dostignuće odluči realizirati kao vlastiti poduzetnički pothvat. To je užasno teško, jel? Jer osim svih kvaliteta koje se traže od inovatora da stvori tu ideju, da ju zaštiti, da ju ispita, da ju dovede do proizvoda spremnog za tržište, sad onda postoji još i obveza uključivanja u tržišnu utakmicu sa svim poteškoćama poduzetništva, jel? Tako da zapravo mi od inovatora tražimo supermena. E, ali u situaciji kad uspijemo naći supermena, onda to razmjerno dobro na koncu konca ispadne i zato je ta statistika dobra. A znate, sa statistikom možete pronaći jednu statistiku koja vam ide u korist. Međutim, naše tvrtke, nažalost, nemaju afiniteta za to i nema uopće spremnosti da se razmišlja o tome što su hrvatski inovatori stvorili, pa sad sva... Doduše, mi ni nemamo toliko baš razvojnih tvrtki i velikih koje bi mogle baš sada izdvajati. Dobro, ali znate, nisu inovacije samo fundamentalna znanstvena otkrića. Svaka čast kolegama i uopće inovacije koje nastaju u znanstvenoj zajednici, ali inovacije nastaju i izvan toga i ima jednostavnih rješenja koje je moguće tržišno realizirati u našem gospodarstvu bez, ne znam kako, kompliciranih razvojnih projekata. Jel? Mi smo imali, zbog toga postoji da bi inovatori dobili pravo javnosti, da bi svjetla reflektora došle na njihova dostignuća, zato postoje izložba inovacija. Evo, vi ste u uvodnom prilogu dali kadrove sa izložbe inovacije Inova Mladi, koja ove godine slavi 20. obljetnicu i koja je upravo stvorena zato da se i mladima da mogućnost da već u 4., 5. razredu osnovne škole sve što je iole bilo kreativno se izađe van, da taj dečko ili cura dobije nekakvo odličje, nekakvo prvo priznanje, da njegov mentor, njegov profesor prepozna njegovu kreativnost i onda da taj postupak razvitka stvaralačkih sposobnosti kroz obrazovni ciklus ide dalje. Postoji i izložba Inova, Budi uzor, koja ove godine slavi 45. obljetnicu postojanja i druga je najstarija na svijetu, na što smo izuzetno ponosni. To nije mala stvar, recimo, propale su izložbe u Pittsburghu, Brislu i Barceloni, Zagreb je još i dalje živ. Jel? E sad, s čim je živ? Ne pričam ja to da dokažem naše organizacijske sposobnosti, nego da dokažem da naši ljudi stvaraju. Jel? U tih 45 godina iznožila stotine tisuća inovacija, vjerojatno, kad bi se to sve skupa zbrojilo. I dođe, to je na Velesajmu, imamo sjajnu suradnju s Velesajmom, pa nas oni hoće na Interliberu, koji je silno posjećen i dođe puno ljudi i dođe puno ljudi, čestita, vidi i tako. Ove godine smo, to je još jedan vid dokaza velike potpore gradske uprave zagrebačkim inovatorima, u suradnji Gradskog ureda za gospodarstvo i zaštitu okoliša i energetiku, napravili sinergiju sa Zagrebačkim holdingom, pa je Zagrebački holding bio izlagač na izložbi i doveo je voditelje podružnica Zagrebačkog holdinga, dakle, da oni vide šta bi se od tih inovacija moglo primijeniti u njihovom poslovanju. I našli smo 5 rješenja koje se može, jel? Time smo prvi puta na Inovi osigurali organizirani dolazak gospodarstvenika na mjesto gdje bi se novi proizvodni programi trebali naći. Hrvatska gospodarska komora je već dugi niz godina su pokrovitelji Inove, ali od toga za sada u tom smislu da, dakle, gospodarstvenici organizirano dođe, vide i primijene, nije bilo ništa. Međutim, znate, 2006. su i ovi programi koji su sada dobri i koji daju spomenute izvrsne rezultate bili u začetku.
To bavljenje inovacijama zahtijeva stravično puno strpljenja i ako je jedna sposobnost koju svaki inovator mora imati i s tim se mora unaprijed pomiriti, dakle da mora biti užasno strpljiv. Pa nadam se da će nam to strpljenje s kojim smo se oboružali omogućiti da dočekamo i trenutke kad će hrvatski gospodarstvenici biti ponosni na hrvatske njihove nove proizvode nastale na temelju naše pameti. Profesore Miščeviću, nedavno smo u ovoj emisiji govorili o odnosima sveučilišta prema patentima, prema komercijalizaciji nekih izuma i neki zaključak je bio da sveučilište jednostavno ne cijene dovoljno ili da se u znanstvenoj zajednici to jednostavno ne cijeni dovoljno, ne gleda se na to kao na neki probitak i između ostalog reklamu za samo sveučilišta. Ja dakako mogu prihvatiti te zaključke, ali oni se očito temelje na nečemu što je bilo dovoljno argumentirano. I daleko od toga da sam optimist, danas je dosta teško biti realni optimist, pa ću se isto malo, dozvolite mi, vratiti na prethodno rečeno. Dakle, taj ponos ovaj inovacijskog projekta i prva svjetska implementacija u Koprivnici, u Hrvatskoj, u Zelenom kvartu, ta prva zgrada izvedena po mojem projektu čak u sustavu POS-a, poticane stanogradnje, a A plus energetski razred ovojnice. Vrlo visoka energetska učinkovitost, čak 5-6 puta manja potrošnja no što današnji ovaj propisi u Hrvatskoj dozvoljavaju, da tako kažem, i naravno posljedično toliko manje emisija, sve klimatske promjene, prilagodba, borba, sve to znamo, zeleni plan, zeleni dil. Dakako, od ove godine hoću reći da osjećam kao realni optimist u području o kojem govorim bolja vremena, uključujući gravitanu koja je vezana na urbanitet, na infrastrukturu energetsku, veliki gustoća gravitana, možda nema smisla u malom zaseoku, ne? Ali jel ona treba imati jako veliki promjer, veliku masu i tako dalje, što kolega Deković još nije stigao opisati. Dakle, vratit ću se u 2002. godinu, kada smo uspješno završili sa svim ocjenama 5, zeleno svjetlo za dalji razvoj. Dakle, to je bio nacionalni, istraživački, znanstveni, tehnologijsko-razvojni projekt, prvijenac takve vrste uopće u području graditeljstva, Hrvatska sunčana kuća. Dakle, svjedok sam, moja malenkost, ali i 12 autora, kolege s Ruđera Boškovića, 10 sastavnica Zagrebačkog sveučilišta, kolegice i kolege iz inozemstva. Dakle, nas 12 smo tada bili svjesni da radimo nešto ipak prije vremena. Kroz inovacije koje ja mogu potpisati, zapravo sam sve svjesni toga. Inovatori su ponekad jako ispred vremena. Ne može se ni shvatiti što nude i nisu potrebe zapravo tržišta onda niti toliko očite. Naravno da nam nikad nije dovoljno sredstava za razvoj, za istraživanje. Opet ću ipak reći da je činjenica europskih fondova, novca, koji su sada jedna velika infuzija kao nešto što prije 6, 7, 8 godina nije postojalo, a pogotovo ne prije 10, 15, 20 godina. Dakle, imamo projekt koji generira Sunčani grad u Zaprešiću, koji pokazuje od inovacija materijala, elemenata, sustava u kontekstu visoke, napredne energetske učinkovitosti, kako to volim podvući, napredna visoka energetska učinkovitost, onda generiramo naravno i promjenu regulative. Sada smo i odgovorna članica Europske unije. On je politički govor. Ovo je tema unapređenja zajedničkog života. Cijeli svijet gleda u Europsku uniju zbog njenih postulata, jer u ovoj godini do ove godine smo dobro odradili te scenarije 3x20 do 2020. Ali više uopće nema vremena da se o tome govori. Jer zeleni plan, kao što znamo, govori o 2030. s pogledom na 50. E tu inovacija ima veću šansu nego ikada. Dakle, taj veliki period koji pred nama, to razdoblje do 50. na temu klimatskih promjena i prilagodbe, čak s pogledom i na 70. ko Živko Mrta bi narod rekao, ne? Ali to je šansa gdje sada svi odgovorni itekako trebaju gledati velikim okom što se događa gdje, ne samo u Hrvatskoj, nego i planetarno, na cijeloj planeti, na temu našeg opstanka. To jako lijepo sve zvuči, ali sad postoji novac, sredstva,
koja prije nisu postojala. I to je jako veliki novac i uvijek dođemo do one gotovo već poznate dnevne fraze koja je sposobnost povlačenja tih sredstava. Moram spomenuti, dozvolite mi, još u kontekstu suradnje s Gradom Zagrebom, sa inkubatorom inovacijskim, start-up i tako dalje. Moram spomenuti kolegu Igora Jurića, dizajnera, poznat po električni automobil, docking i tako, sve što ovako tvrtke spominjemo imena s dužnim poštovanjem, on nije EPP. Dakle, on je potaknuo kao dizajner koji ima izvrsno iskustvo svjetske razine, potaknuo je na temu zaštite intelektualnog vlasništva, što ima poslije svoju cijenu, u cijeni patenata, jel tako, pokrenuo je zapravo jedan izvrstan, čak i zvučno, jako dopadljiv pojam, patent for free, broj 4, patent for free. Dakle, to se pokušava raditi, to su jako dobri potezi, naravno to motivira mlade, pa i nas malo manje mlade, ali kojima još naravno ideje naviru. Što se, dozvolite, što na temu materijala, predavač sam kolegija high-tech arhitektura i naš fakultet i na doktorskom studiju našeg fakulteta, hoću reći, u Ljubljani na doktorskom studiju to predajem i znam koliki je interes za moguće koncepte, moguće ostvarive, priuštive, gdje se visokotehnološka arhitektura može pronaći, naravno, u sinergiji s prirodnim materijalima, jer toplinsko izolirajući materijal može biti prirodnog porijekla, ovčje runo, vlakna konoplje, hempcrete, to je tema celuloze, to je tema slame, to je tema prirodnih autohtonih materijala s kojima možemo itekako sudjelovati, recimo, u izvedbi ovojnice visokotehnološke arhitekture. Dakle, spajamo priču tradicije i novoga. Utoliko smo realni, utoliko smo zapravo pametni. Dakle, ne se oslanjati na uzne komponente, nego pronaći tradicijska iskustva u građevinskim materijalima i tako dalje i tako dalje. Dakle, itekako je sve više šansi za inovacije. Vi ste na ovoj gradskoj tribini u knjižnici Grada Zagreba govorili o pasivnoj kući. Doći ćemo i do toga, na to ćemo se osvrnuti. Da čujemo još gospodina Dekovića po pitanju, znači, prijave patenata, financiranja svega toga. Koliki su bili, ajmo reći, otprilike izdaci neki okvirno? Jeste li pokušali vi u međuvremenu iz europskih fondova nešto, neke novce privući? Ovako, odmah da kažem, nije veliki iznos koji je potreban da vi, recimo, podnesete nacionalnu patentnu prijavu. To je, recimo, red veličina 70 kuna koje vi uplatite. Sad je opet vaš izbor da li ćete ustrajati, znači kad prođe 12 mjeseci da to dalje uplaćate ili ćete povući kao što ja radim, iz kog razloga. Ja novaca nemam, onda je meni taj princip dođe više kao vremenska kapsula da mogu dokazati prije 4, prije 10, prije 12 godina, prije 16 godina šta sam ja podnosio, šta sam radio. Moja prva je, prije 2006, prije 14 godina je bila moja prva patentna prijava i dan danas imam tu dokumentaciju. Drugo, ono što ste me pitali, kako je moje iskustvo? Ja sam pokušao preko HAMAG BICRA i već smo došli do faze da smo počeli ispunjavati obrazac koji se šalje u Brisel. I nama je došao odgovor, evo, da malo dignemo s jednim vedrim tonom. Stigao je odgovor kad sam napomenuo da se moj izum zasniva na radu fellowa ili voditelja Trinity College iz Cambridgea iz 18. stoljeća, meni dođe odgovor iz Brisela da li je to George Atwood iz Južne Afrike ili iz Kanade. To je takav odgovor. I gledajte, onaj ko je stručan, ko radi tu recimo prepisku u Briselu, on ne mora biti tehnički potkovani da uopće zna ko je bio George Atwood. Ali je vrlo teško objašnjavati jer imate formulare koji su zamrznuti zadani. I sad vi ne možete mijenjati, vama stoji upit u koji oblik obnovljivih izvora energije spada vaš izum. Onda vam dade, recimo, od hidroelektrana pa recimo do biomase, bioplina, nema nigdje gravitane. Gravitana kao takva koja daje dakle, energiju na bazi dakle, dva suprotstavljena rada. Imate formulu
duplo ovog, dakle, je VN plus ili rad pozitivne energije, VK minus V3. To je otprilike formula koju sam ja, recimo, sastavio. A odnosi se na teoriju, treću milenijsku mehaniku i ključni postupak restitucije. Kad vas neko danas pita, sve još uvijek što postoji na fakultetima, u školama, dakle, predaje se i radi se na bazi znanja iz 20. stoljeća. Ovo što ja sad radim, to je jedan pionirski iskorak. Došao sam do nekih informacija, do nekih istraživanja i sad je to malo teško prepričati onima čak i koji su u struci, jer oni barataju sasvim drugim pojmovima. Ja moram kolokvijalno davati, recimo, što je to energetski kotač. To nema nigdje u stručnoj literaturi. Što je postupak restitucije? Tog nema. Što je treća milenijska mehanika? Nema. Ili što je, recimo, Arhimedova poluga, kojim sam ja, recimo, sad unaprijedio ono što je imalo relativizaciju kroz masu tare. Ja, recimo, to sad relativiziram, bez maknuo sam masu s kotača i dobio sam sa recimo, Arhimedovom polugom iste rezultate koje smo imali u laboratorijskim mjerenjima, znači s time da sam opet onda dovelo do toga da sam sad spreman da se ponove ta određena laboratorijska mjerenja, a ja nemam jednostavno niti mecenu, niti imam sponzora koji to može pratiti, jer ja kad dođem, pokucam na vrata laboratorija, dobar dan, dobar dan, ali ko će to platiti? Znate, to je uprava fakulteta, nije uprava iz 2014. dok je bio, još jednom koristim priliku da pozdravim doktora Ivana Juragu, koji je tad bio dekan fakulteta u tom, recimo, razdoblju. Sad, recimo, sadašnji dekan, to je gospodin Majetić, i prije njega prethodnik koji je bio dekan, gospodin Guzović, oni na FSB-u nisu imali sluh, odnosno želje i volje da nastave ono gdje smo mi započeli, a mislim da bi bilo za sveučilište i za fakultet kao sastavnicu ovoga sveučilišta da se jednostavno taj rating poveća kroz objavu određenih članova koje ne moram čak ni ja formalno objaviti. Ja mogu, recimo, dati kao podlogu da oni koji su postdiplomanti danas sutra mogu prijaviti te autorske članke u renomiranim svjetskim časopisima. Kad uđete u daljnju ovoga, mislim, u ovoga srž problema, onda vidite obična osoba, fizička osoba koja nije niti student ovoga tog fakulteta, a dao si, recimo, truda, i to ipak kultura rada, jako puno vremena sam potrošio i sad ne mogu se više povući iz nečega, ja to radim čisto je prestiž časti da idem do kraja, jer sam uvjeren da sam radio stvari po pravilu struke i po znanstvenim tim nekim normama. Ja ne bježim od tih rezultata koji su mjerilo rada. I prvi sam napravio, neke iskorake koji su vrijedni možda Guinnessova knjige rekorda. Možda bi, da sam novinar profesionalno zaposlen u redakciji, možda bi za Pulitzerovu nagradu mogao konkurirati, ali jednostavno je tako da prioritet nisu čak ni inovacije. Moj prioritet je da napišem autorski članak, jer sam prvi u svijetu došao do nekih spoznaja. A to je ukratko rečeno, mislim da je to sa moje strane maksimalno fair da se ovako izložim javnosti. Jer od koje očekujem na kraju da reagira, da jednostavno presječe i nepotizam i ponašanje, autonomnost sastavnica koje, eto, mogu nakon urađenih laboratorijskih mjerenja reći, mi nemamo katedru koja je nadležna, a nadležna je katedra za eksperimentalnu mehaniku, da protumači što su ti laboratoriji, ustanovili, do čega se došlo. Mislim da je to vrlo džentlmenski što sam sada izložio. U svakom slučaju, gospodine Markoviću, kako funkcionira, znači, kad osoba ovako pojedinačno prijavi patent u Hrvatskoj? To vrijedi za Hrvatsku, a što je s ostatkom svijeta? Da, ne funkcionira. I to je vjerojatno jedan od temeljnih problema uz ovaj što smo ranije dotaknuli. Naime, da, jednostavno je to prijaviti, mislim, jednostavno. Patentna prijava treba sadržavati svoje visoko formalizirane sadržaje i oblik. Jel? Patentno pravo je jedno od najkodificiranijih prava uopće na svjetskoj razini. Dakle, patentno pravo u svakoj državi na svijetu je najsličnije moguće. Jel? Dobro, naravno, postoje bitne razlike između evropskog i američkog modela, ali
Generalno je to to. Međutim, nakon toga, dakle, ta prijava koju se podnose našem zavodu, Državnom zavodu za intelektualno vlasništvo, se odnosi samo na Hrvatsku. Jel? To znači da se patent ispituje na svjetskoj razini, dakle, da se ispituje sve uvjete patentiranja u bazi svih priznatih patenata na čitavom svijetu, ali da će patent, ako bude odobren, vrijediti samo na području Republike Hrvatske. Jel? Patent uvijek vrijedi nacionalno, uvijek jedna država daje patent samo za svoje područje. Jel? Evropskog patenta još nema, trebalo bi ga skoro biti, ali za sada ga još uvijek nema. Prema tome postoji, dakle, nacionalna priča. Koliko je našim prijaviteljima dovoljno imati patent samo za područje Republike Hrvatske, zbog objektivnih razloga, to je jasno da nije. Jel? Međutim, sad malo statistike. 2008. 400 prijava patenata u Hrvatskoj. Dakle, početaka nacionalnog postupka. Hrvatsko tržište i tada bilo isto kao što je i sada. Jel? 2018. taj broj pao na 125. Dakle, sa 400 na 125. I da je to jasno da stvar ne funkcionira. E sad, da bi dobili međunarodnu zaštitu, onda se, između ostaloga, osim PCT sistema, koja je jedna prelazna razdoblja, da sad ne idemo u formalnu pravnu problematiku, do odgode početka u nacionalnog postupka na drugim tržištima, postoji i postupak jedinstveni koji se radi na razini Evropskog patentnog ureda. I sad tu imamo nove podatke. Jel? Dakle, evropski prosjek je 137,7 prijava patenata na milion ljudi. Najveći broj je u Švicarskoj. Dakle, Švicarska nije članica Evropske unije, ali je članica Evropske patentne unije, pa se zato to računa. 892. E sad imamo hrvatski prosjek, to je 3,2. Jel? Mi smo pred jednu godinu dana u Akademiji tehničkih znanosti imali jednu tribinu. Povod je bile promjene u zakonu o patentima. I onda je tako jedno radni naslov, temeljno pitanje tog skupa, koje je izvrsno postavio voditelj profesor dr. Gale, bio da li Hrvatska zaslužuje biti 27 puta lošija od Slovenije i 63 puta lošija od evropskog prosjeka. Dakle, stvar ne funkcionira, jel? E sad postavlja se pitanje zašto funkcionira toliko bolje u Sloveniji, a toliko lošije u Hrvatskoj. Upravo tako. Ili zašto je, recimo, Hrvatska na evropskoj ljestvici dva puta lošije od Bugarske? Dobro, naravno da se sa Švicarskom i Švedskom ne možemo mjeriti, mislim, to nikom ne pada ni na kraj pameti, ali zašto smo duplo lošije od Bugarske? Jel? Ete, sad smo kroz ovaj razgovor po meni došli do dva ključna razloga zašto inovacijski sustav u Hrvatskoj ne daje onakve rezultate kakve bi mogao davati s obzirom na stvaralačke sposobnosti naših ljudi. Jel? To je s jedne strane nedovoljno ulaganje države u komercijalizaciju inovacija, a s druge strane nepostojanje primjerenog sustava zaštite prava industrijskog vlasništva. To su stvari koje svima nama ostaje da razvijamo i popravljamo u budućnosti. Dotaknuo bi se još samo i pitanja inovacija u znanstvenoj zajednici, pitanja patentiranja ili objave znanstvenog časopisa. I to je sad jedna, čini mi se, hvala vredna inicijativa na razini rektorata, da se sad, dakle, dodatno vrednuje patent kad se dobije, ali da se vrednuje i patentna prijava. Jer od trenutka patentne prijave do dobivanja patenata prođe dugo vremena. Namjerno neću sada reći koliko, da ne licitiram sad sa stvarima koje su vrlo složene. Ali gotovo je nemoguće u jednom četverogodišnjem razdoblju doći od početka do kraja. Jel? E sad je zato jedna hvale vredna inicijativa da se već i patentna prijava koja je znanstveni članak, ali izveden na vrlo komplicirani način koji zahtijevaju patentno zakonodavstvo. Dakle, da se već i ona prizna kao jedan određeni bod neophodan za napredovanje.
To bi možda moglo potaknuti priču u znanstvenoj zajednici, jer i ovih jadnih 125 patenata, 71% od toga se odnosi na srednja i velika trgovačka društva, a 21 na sve ostalo, a u tih 21 je i znanstvena zajednica. Jel? Dakle, ne samo na razini patentne vlasti, dakle Državnog zavoda za intelektualno vlasništvo Ministarstva znanosti, nego i na razini znanstvene zajednice se u svakom slučaju u tom smislu mora učiniti iskorak. I na kraju, hvala vama još jednom na ovom pozivu u današnju emisiju, ali i osobito televiziji Z1, koja izuzetno dobro prati inovacije, jer mediji u tome imaju veliku moć. Naime, uloga medija da se stvari počnu pokretati i popravljati je velika. Ja o tome već intenzivno svjedočim dugi niz godina i od vremena otkako mediji, a naročito televizija, uvažavaju značaj inovacija i situacija svim našim inovatorima danas u Zagrebu i u Hrvatskoj puno bolja. Prema tome, hvala još jednom. Hvala vama na pohvalama. Mogu samo reći da ćemo se mi truditi što je više pratiti i dalje ovakve teme. Držimo za riječ. Da pače. Profesore Miščević, evo da se vratimo na onu pasivnu kuću u kojoj ste vi govorili na ovoj tribini u Gradskoj knjižnici. Ljudi su vjerojatno već čuli možda neki za termin pasivnih kuća, no recite nam evo, po čemu je ona specifična i što je razlikuje znači, od, ajmo reći, klasične kuće? Reći ću, nadam se, vrlo, vrlo jasno, ali da dovršim prethodno rečeno, ali možda ne dovoljno protumačeno, Hrvatska sunčana kuća, projekt koji je generirao sveučilišni kampus, tehnologijski park, stanovanje za studente, za nastavnike, domaće, međunarodne, u Zaprešiću je bio zasigurno kao super, sa svim vrhunskim ocjenama, najvrijedniji program, neviđeno nešto u to vrijeme, bio prije vremena. On još uvijek danas, dakle, jedna cijela punoljetnost, 18 godina čeka na prve korake implementacije ostvarenja. Ulazni energetski standard za tu kuću koja ima sve do tehnologije vodika za očuvanje energije i tako dalje, dakle, jedna fantastična u ono vrijeme high-tech i tekakva inovacija u nizu, na primjer, fleksibilnih fotonaponskih brisoleja i tako dalje. Dakle, u to vrijeme samo vani u inozemstvu su bili jako iznenađeni kad su vidjeli što smo uspjeli ponuditi. I zato sam optimist jer vjerujem da sva ova čekanja, sve ono što je nekad bilo prije vremena, da ima šanse jednostavno, jer do danas nešto ponešto nije uopće zastarilo. Naravno, u međuvremenu gledaš kako neki drugi te ideje ili vrlo slične detalje preuzimaju, pa to frustrira doslovno, ali upravo zato što nismo imali mehanizam patentiranja. Kao što je kolega Deković rekao iz početka, to je jako mala stavka, ne? Ali kad recimo u sustavu fasadnom Eco Sandwich, kojeg sam spominjao kao rezultat europskog Eco Innovation programa, se napravi nešto, pa kad imate zainteresirane od Švedske do Indije, ili za instaliranje proizvodne linije tog fasadnog sustava ili za isporuku, za prodaju, da tako kažem, tih elemenata, onda naravno to patentiranje nije baš tako jeftina tema, ta zaštita, pogotovo sprem Azije, tako dalje, tako dalje. E sada, ono što je pasivna kuća, ja ću odmah reći, mi koji se bavimo pasivnom kućom, koja iduće godine obilježava 30 godina najbolje prakse sa živim ljudima, u svim funkcionalnim tipovima arhitekture, to nije samo stanovanje, škola, hotel, bolnica, novice, i nije samo novogradnja, nego i energetska obnova, koja se u tom slučaju zove do faktora 10, jer se postižu deseterostruke uštede energije i posljedično toliko smanjene emisije, što je itekako dnevna tema, sve više i više. Mi pasivisti kažemo budimo aktivni, gradimo pasivno. To je A plus energetski razred. Današnji pravilnik u Hrvatskoj je dostigao kroz tekuću definiciju nearly li zero energy, dakle energetski gotovo nulta kuća ili gradnja, je dosegao energetski razred B. Dakle, A pa do A plusa, a pasivnu kuću smo unatrag 4 godine još dodatno obogatili udjelom obnovljivih izvora energije, uz uvjete ovoj inicijative o kojoj ću
malo kasnije brzo nešto reći. Dakle, imamo obnovljive izvore energije i ne možemo i ne smijemo više biti slijepi prema toj činjenici. Dakle, ovo je poruka i tekućoj energetskoj strategiji Republike Hrvatske koju možete gledati ovako i onako. Na sreću, to nije dokument zauvijek i on je razvojni. Pogotovo kroz implementaciju koja je takva kakva je, baš nije zadovoljavajuća uvijek. Jel? Dakle, mi znamo što može ljudski um napraviti, naravno, ali kako ga implementirati, to je to vječito pitanje. Ovo je ipak kolega Marković nekako optimistički do ovog momenta zaključio svoj dio sudjelovanja, jer je definitivno poruka da se ne odustaje i kritiziranje i stalno navođenje, inače u svim sferama života, ništa ne vrijedi, ovo ono lijevo desno, to stvarno nigdje ne dovodi, a opet ne možemo biti optimisti u oblacima, pjesnici, s dužnim poštovanjem. Jel? Dakle, tehnika nije poezija, ali ima ta tehnika i svoju poetiku. Jel tako? Dakle, pasivna kuća je svojevrsna inovacija 30 desetljeća u razvoju civilizacije zanemarivo razdoblje. Ali sad su to deseci tisuća na svim kontinentima, u različitim klimatskim okvirima, uvjetima, preduvjetima i tako dalje. To je ovojnica o dijelu arhitekture sa jako vrijednom, puno višom od standarda u Hrvatskoj ovaj čas, toplinskom izolacijom, s trostrukim ostakljenjem kao već sada standardnim ostakljenjem, s rekuperacijom otpadne topline, jer ne možete više višak topline u zimi kad dođe do pregrijavanja, rješava tako da otvorite prozor i bacate toplinu van. Sudjeluje se u globalnom zatopljenju, ali to je necivilizirani čin. U odgovornim zajednicama, reći ću i državama, to se de facto počinje kažnjavati. Pa sve do ekoloških poreza i tako dalje, tako dalje. Dakle, prekid toplinskih mostova u graditeljskim detaljima, uporaba sunčeve energije kao pasivnog zahvata, sunčeve radijacije, zračenje i tako dalje. Dakle, tih 5 ulaznih elemenata koji su provjereni u 30-godišnjoj najboljoj praksi je itekakva referenca da to bude platforma, odnosno da doslovno ta kategorija takve male niskoenergetske potrošnje i takve male emisije, ili tu su neke ipak male emisije stakleničkih plinova prisutne, da to bude standard takozvane gotovo energetski nulte gradnje. Dakle, čekamo, jednostavno čekamo. Nešto što je bilo prije 30 godina izumljeno, najbolja je praksa sve do danas, ali ne znači da je to switch on, switch off. Da od sutra ujutro je to propis. Jer u najrazvijenijim državama Europske unije to još uvijek nije slučaj. Naravno, dakle, potrebno je vremena da se to implementira. Upravo tako. Dakle, mi smo ponekad, reći ću u množini, smijem si to dozvoliti, kolege, i moje malenkosti, mi inovatori, zapravo trebamo izgleda doživotno biti strpljivi, ne odustajati, motivirati. Ja studente molim da mi kažu u svakom predavanju otprilike uz ovu temu vezano, koliko puta sam izgovorio pojam inovacija, ne, da vidim da li prate, ali i na broj. Pa 10 puta ste rekli, profesore, u 2 sata. Ja kažem, e pa, molim vas nešto iz toga, povucite. Ako se mogu ja sekundu samo nadovezati, ima jedno pismo koje sam dobio 15. siječnja 2013. godine iz Državnog zavoda za intelektualno vlasništvo od tada tajnice kabineta magistra Kati Šare. Ona kaže ovako, obzirom da sam ja s jedne strane inovator i s druge strane sam onaj koji se bavi znanstvenim radom, ovako me upozorila. Važno je da znanstveni rad na temu biti izuma koja je prikazana u podnesenoj prijavi patenta ne bude objavljen prije priznatog datuma podnošenja prijave za isti izum. Kao objavom znanstvenog rada ne bi bila narušena novost izuma koja je jedan od uvjeta za priznanje patenta. Isto vrijedi za međunarodnu patentnu prijavu. Ovo danas ili ovo večeras što se obraćamo putem vaše televizije javnosti, to je jedna vrsta ekskluzive. Ja sam kao onaj koji se bavi tim znanstvenim radom dao prednost toj objavi nego da ono sačuvam
patentnu prijavu i tako dalje. Evo imamo još minutu dvije do kraja emisije. Ukratko, gospodine Dekoviću, očekujete li nakon svih ovih godina rada na ovom izumu da će se on barem u neko skorije vrijeme možda konačno realizirati i da ćemo moći kao ga primijeniti? Ja sam otvoren za daljnja laboratorijska mjerenja, daljnja istraživanja i samo jedan podatak koji nismo spomenuli. Gravitana koja bi imala kotač, energetski kotač, gravitator, megakolektor sa recimo nekih 48 metara dijametrom, ona može napraviti, imati snagu 63, gotovo 64 megavata. Pa sad dajte mi ovoga što se tiče energetske gustoće primjera, koja je to hidroelektrana, koja je to recimo To je ono što sam vas pitao, da, koliko energije. Ono što ste me pitali, koja je to naprava iz obnovljivih izvora energije koja mi može biti konkurencija Gravitani Plus. Ali nije samo stvar u tome da Gravitana mora Plus biti sa ekskluzivnim pravom, ona može biti kao hibrid povezana sa vjetroagregatima, sa solarnim kolektorima, ali da vam ne uzimam dalje vrijeme, bit ću vjerojatno prilike i za koju drugu emisiju ili serijal ako bude polučio uspjeh nakon ove emisije. Ja se nadam. Gospodo, hvala vam puno na gostovanju. Želim vam puno uspjeha u daljnjem radu i da pričamo sljedeći puta samo o pozitivnim stvarima i samo novim izumima koje smo iznjedrili, to jest koje su naši sugrađani iznjedrili. Vama, cijenjeni gledatelji, puno hvala na pozornosti i laka vam noć.